Bogoslovi fra Ivan Marić I fra Marin Karačić. Oni su bogoslovi naše hercegovačke, franjevačke provincije. Trebali su doći Don Tomo Mlakić I Don Ivan Lovrić. Vjerojatno će doći tijekom svete mise. Naš prastipe ima obaveze svete mise u našoj župi, a I on će nam se pridružiti kasnije. Uzoriti kardinalu, molim vas započnite ovo sveto misno slavlje. Oca I Sina I Duha Svetoga. Mir vama. Hvala lijepo, dragi fra Nikola, za pozdrav I dobrodošlicu. I ja od srca pozdravljam ovdje braću misnike, suslavitelje, bogoslove, časne sestre, sve vas, dragi vjernici, okupljeni ovdje na ovom hrvatskom komadiću zemlje, u ovoj velikoj zemlji I mi smo ovdje na neki način na svome. Radujem se da danas s vama mogu slaviti u svetu misu. Ne dođem baš tako često, ali kad god dođem, drago mi je. Imam jednu primjedbu. Kad god dođem, vidim da su neki stariji koji ja. Dakle, godine odmiču. Ali eto, drago nam je da možemo zajedno moliti se, Boga slaviti. Evo, nosim vam taj zagrljaj naše domovine I Bosne I Hercegovine I Hrvatske. Sve vas od srca pozdravljam I drago me da zajedno s vama Gospu danas molimo I njoj se u zagovor utječemo. I ona nam je u povijesti sačuvala I domovinu I narod, pa neka nas čuva I ovdje u drugom svijetu, u drugoj domovini gdje ste našli svoj kutak boravka. Uz iskreni pozdrav, jedno vas pozivam, ujedinimo svoje srce u molitvi. Neka ova molitva do... Gospodine, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Kriste, smiluj se. Bože Oče svemogući, Gospodine Sine jedinorođeni Isuse Hriste, Gospodine Bože, Jaganče Boži, Sine Oče, koje oduzimaš grijehe svijeta, miluj nam se, koje oduzimaš grijehe svijeta, primi našu molitvu, koji sjediš desne Otcu, miluj nam se, jer ti si jedini sve, ti si jedini gospodin, ti si jedini svevišnji Isuse Hriste sa svetim duhom. Ako danas dođite, kličimo gospodinu, uzvikujmo hridi spasitelju svome, pred lice mu stupimo s hvalama, kličimo mu pjesmama. Dođite, prignimo koljena I padnimo nice, poklonimo se gospodinu koji nas stvori, jer on je Bog naš, a mi narod paše njegove, ovce što on ih čuje. Drugoga ljubi, ispunio je zakon. U istinu, ne čini preljuba, ne ubi, ne ukradi, ne poželi. I ima li koja
je, sažeta je u ovoj riječi. Ljubi svoga bližnjega kao sebe samoga. Ljubav bližnjemu zla ne čini. Punina dakle zakona jest ljubav. Riječ Gospodnja. Aleluja, aleluja, aleluja. Zahvaljujte Gospodinu jer je dobar, jer je vječna ljubav njegova. Aleluja. Gospodin s vama. Čitanje Svetoga Evanđelja po Mateju. U ono vrijeme reče Isus svojim učenicima: pogriješili tvoj brat, idi i pokaraj ga nasamo. Ako te posluša, stekao si brata. Ne poslušali te, uzmi sa sobom još jednoga ili dvojicu. Neka na iskazu dvojice ili trojice svjedoka počinu. Pitanje za kim idemo, koga slijedimo. Današnja naša molitva u procesiji jeste zapravo hod za Mariju. Nije slučajno. I Bog, dolazeći k nama, kao utjelovljena riječ, došao je po Mariji. I utjelovio se, postao jedan od nas, da bi s nama ovom zemljom hodio i naš život na ovoj zemlji osmislio. Zato danas želim upravo o tome progovoriti. Čuli smo u Evanđelju da Isus rekao: jesu dvojica i trojica u moje ime, ja sam među njima. Dakle, kao što je Marija posredovala nama da zavrijedimo biti sudionici vječno na životu, uvaženom Bogorodicu Djevicu Mariju, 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 uvaženom Bogorodicu Djevicu Mariju,